Hrvatska i ja. Kad sam ju upoznala, nisam vjerovala svojim očima kako lijepa je. Ja sam Sara Domazet, imam 8 godina i idem u drugi razred. Živim u Zagrebu. Nacrtala sam sliku i napisala pjesmu Hrvatska i ja. Dobrodošli u dokumentarni serijal Hrvatska i ja. Cilj serijala je promocija istoka Hrvatske, Slavonije i Baranje. Hrvatska o kojoj se u medijima premalo priča. Za sve vas koji se prvi put susrećete s ovim sadržajem, evo brza uvertira. Moje ime je Branimir Kamber, zašto sam ja Dalmatinac poželio samovoljno prikazati ovaj dio svoje države. Otkriću vam jedan mali osobni detalj. Rodila me Slavonka. Onako i nije mi loš razlog, neopisivo sam ponosan na tu polovicu svojih krvnih zrnaca i jedino i isključivo kome polažem račune o svojim video radovima su moji korijeni. Ne razmišljam o politici, korektnosti, sponzorima i marketinškim trikovima, pričam što doživim. Ovim projektom odgovaram dijelu svoje domovine koja je tamo davne 1939. primila jedno siroto dijete iz kamenite i plodnom zemljom siromašne Dalmacije. Odhranila ga, dala mu priliku da radi, stvara i živi. Eto je bio moj did. A jako puno naših baba i didova je došlo u Slavoniju i Baranju trbuhom za kruhom. Hvala što ste primili te ljude. U današnjem nastavku serijala Hrvatska i ja učimo o Baranji. Većina Hrvata danas u 2020. zna jako malo o ovom dijelu Lijepe naše, a uvjerio sam se na svojoj koži, to je jako velika greška. Pa kako sam završio ovdje? Za sve je kriva prijateljica Nikolina, Slavonka iz grada Belišća. Družimo se jedan dan, kažem, e Nikolina, imaš koga u Osijeku? Kako ne, dobar prijatelj Mislav Matišić, znamo se od djetinjstva, danas profesor geografije i povijesti, zna svaki metar svog kraja. Ajde daj broj. E Mislave, ovdje Branimir Kamber od Nikoline prijatelj. Tako je sve krenilo. Partner ove emisije je Turistička zajednica Osječko-baranjske županije. Prva turistička zajednica koja je stala uz ovaj projekt. Vječno sam im prijatelj. Ostavili su nam slobodne ruke i rekli što doživite, to i recite. Potiču potpunu slobodu riječi, entuzijazam pojedinaca i promicanje kulture svoje zemlje. U opisu videa imat ćete kontakte svih divnih ljudi koje smo sreli na terenu. Slobodno se obratite turističkoj zajednici za sva dodatna pitanja. Baranja u proljeće i jesen može biti savršen školski i obiteljski izlet. Uživajte u otkrivanju najveće hrvatske tajne. Svi mi znamo za more, Istru, Dalmaciju, Dubrovnik, Hvar, Split, ali Baranja? E pa pripremite se, priroda, ljudi, hrana, pripremite se. Vatreno krštenje za Mislava i za mene. Meni je prvi put u životu u Baranji, a ja vjerujem da je Mislava prvi put ovako jednom vlog izdanju. Ne zna čovjek šta ga čeka, razdružat će se. Upravo smo prošli tablu Kopački rit, idemo prema parku prirode Kopački rit, ja sam u pravu. Baranja je ravna isto skroz, jel? Baranja je zemljopisna i povijesna regija koja se nalazi na prostoru dviju država. Prostoru Mađarske kojoj pripada veći dio sa najvećim gradom Baranje Pečuhom i prostoru Hrvatske. U Hrvatskoj se Baranja nalazi u Osječko-baranjskoj županiji. U ovom putopisu bavit ćemo se Hrvatskom Baranjom. Danas u Baranji živi manje od 40.000 stanovnika. 58% su Hrvati, 15% Mađari, 15% Srbi te 10% svi ostali narodi. S juga i jugozapada Baranja je omeđena rijekom Dravom, dok je na istoku omeđena Dunavom. Osim prirodnih granica, podijeljena je i državnom granicom s Mađarskom na sjeveru. Baranja je većim dijelom nizinski kraj, najveće uzvišenje je Bansko brdo 245 metara nadmorske visine. Uz Dravu i Dunav mnoštvo je riječnih rukavaca koji tvore močvarna područja. Najpoznatije takvo područje zasigurno je Kopački rit, koji se nalazi na utoku Drave u Dunav i zaštićen je kao park prirode sa brojnim vrstama biljaka i životinja.
Baranja je dobila ime po utvrdi Borona koja se spominje u latinskim tekstovima, a utvrda se nalazi na mjestu današnjeg naselja Branjin Vrh. Samo značenje imena Baranja nije do kraja utvrđeno, jedna teorija kaže ime je izvedeno od riječi bara, prema jednoj drugoj teoriji ime je izvedeno od osobnog imena. Baranja je nastanjena od davnina, a konkretniji civilizacijski pomaci dogodili su se u rimskim osvajanjima ovih prostora. Tada je utvrđen rimski granični obrambeni sustav uz Dunav zvan Limes. Danas je to granica hrvatskog dijela Baranje sa Srbijom. Padom Rimskog carstva dolaze i brojni drugi narodi, doseljavaju Avari i Slaveni. Mađari se doseljavaju u 9. stoljeću i ovdje osnivaju svoju državu i županijski sustav. Osmanlije osvajaju Baranju u 16. stoljeću, a iz tog vremena svakako je zanimljiva činjenica gradnje Sulejmanovog mosta od Osijeka do Darde. Most je bio dug 8 km preko dravskih močvara, što se tada smatralo svjetskim čudom. 1699. godine Baranja je oslobođena od Osmanlija. Od tada najveći veleposjednik u tom kraju postaje vojskovođa Eugen Savojski, kojemu je sjedište bilo u mjestu Bilje. Tijekom sljedećih 200 godina Baranju naseljavaju Nijemci, Mađari i Srbi, a prelazi iz ruku Ugarske preko srpskog vojvodstva Kraljevine SHS do Mađarske. Nakon Drugog svjetskog rata formira se granica kakvu danas znamo i ulazi u sustav Hrvatske kao jedne od republika Titove Jugoslavije. Najveći dio Njemaca je tada protjeran, takvo je stanje do domovinskog rata 90. godina prošlog stoljeća. Mirnom reintegracijom Hrvatskog Podunavlja 1998. godine Baranja je vraćena Hrvatskoj. Poljoprivreda je u Baranji najvažnija gospodarska grana. Uzgaja se kukuruz, zatim pšenica, šećerna repa, od stočarstva imamo razvijeno uzgajanje svinja, goveda, ovaca. Razvijena je prehrambena industrija, a zasigurno je najpoznatija tvrtka Belje. Od prirodnih ljepota Baranje najpoznatiji je Park prirode Kopački rit, koji čini i glavni turistički magnet ove regije. U posljednje vrijeme Baranja postaje sinonim dobre prakse seoskog, to jest ruralnog turizma, gdje se nudi kvalitetan izbor gastronomije, rekreacije, kulture i naravno dobrog vina. To je i bit Baranje danas, njena živopisna sela. Ekipa draga, ne znam kako ćete vidjeti, eno gore na, znači, u ovom strujnom stupu stoji Roda. Evo nas u pokretu, prekrasan je osjećaj, 8:30 negdje ujutro je. Idemo prema brodu, prema čamcu, provozat se malo Kopačkim ritom. Nalazimo se ovdje između Dunava i Drave. Inače da kažemo ljudima, od Osijeka do samoga Kopačkog rita imate možda 15 minuta, 10 minuta lagane vožnje, nije. I biciklom se može doći preko nasipa. Sa Mislavom me spojila prijateljica Nikolina. Njih dvoje su odrasli skupa u gradu Belišću u Slavoniji. Mislav danas živi i radi u Osijeku, profesor geografije i povijesti, organizira hrpu manifestacija po Osječko-baranjskoj županiji, prošao je svaki metar svoje županije i dao mi sjajne preporuke. Prva postaja posjet i vožnja brodom po Kopačkom ritu. Hvala Hrvoju što nam je strpljivo na plus 30 stupnjeva pokazao ljepote krajolika. Vidjeli smo upravo jednog orla štekavca. Orao štekavac koji je zaštitni simbol Kopačkog rita. Dabar je uglavnom noću aktivna životinja, tako da nešto teže bi ga bilo vidjeti danju. Apsolutna preporuka za posjet. Psiho, ono, terapija potpuna, ima električnu ovu pentu, ne čuje se, pričate, uživate, vozite se kroz ove male pritoke, baš je prekrasno. Kopački rit je zapravo netaknuti park prirode, gdje velike rijeke Dunav i Drava sa svojim pritocima rade neprestane prirodne promjene. Vodostaj divlja, rijeke sve poplave, mijenjaju tok. Netaknuti prirodni procesi, rezultat je luda i bujna flora i fauna. Pazite, divlju životinju nije lako vidjeti, dabar, jelen, orao nisu baš ljubitelji ljudske vrste, tako da se zapravo skrivaju i često vole djelovati noću. Hvala našem Hrvoju, baš jedan ugodan čovjek. Idemo prema šetnici još u Kopački rit. Dobar dan. Zdravo.
šetnica s prirodnim putem, dakle to je i drveni i prirodni put, je dugačka oko 2,5 km. I di me dovede ako idem? Dovede vas do nasipa, odnosno do ustave koja se zove Ustava Kopačevo. I ako dođem u 9. mjesecu kod vas, fino ovdje se prošetam, kolika je šansa da vidim Jelena ovdje kako protrči? E sad, ovdje ga sigurno nećete vidjeti. A neće doći zbog ljudi? Zbog ljudi, ovo je taj urbaniji dio, recimo Kopačkog rita, ali ako odete s nama u sjeverni dio parka, gdje se nalazi kompleks dvorca Tikveš, ja sam gotovo sigurna u nekim rano jutarnjim satima da ćemo ga i vidjeti, a i čuti. Je ga se bojite? Ne, ja se niti jedne životinje u parku ne bojim. Vozeći se prema dvorcu Tikveš, naletili smo na autohtonu sortu goveda. Slavonsko-srijemski podolac je autohtona pasmina goveda, zaprežnog, koji je praktički izumrio, malo ljudi zna za njega, i ovdje je jedno veliko stado, odmah iza kanala. Jako je sličan boškarinu. U Hrvatskoj na mapi ćete vidjeti, znači, odavde negdje krene Slavonije, Baranja, ovo je Baranja gore. Vidjeli smo divlju svinju i čekamo da nema mlade, ali ako ima mlade... Onda se penjemo na drvo, onda nije zezancija. Jel? Da. Znači ona je tu dolje. Boji se ljudi, da se razumijemo. Da. Uopće nas ne kuži. Mm-hmm. Ne? Kad vidite divlju svinju sa mladima, penjite se. Ili joj dajte do znanja da ste tu. I ovdje su dolazili i austro-ugarski car i njemački car, Vilim II, lovili su čuvene baranjske jelene. Nakon toga, koja god država dođe, ona uzme ovo područje, ovu Tikvešku šumu i upravlja s njome. Prva Jugoslavija, Karađorđevići, oni dolaze ovdje uloviti i primaju moćnike. Druga Jugoslavija, Tito, nema ko nije bio ovdje od svjetskih vladara do glumica kao Sofija Loren. I priča je da je ova čistina i napravljena kako bi Tito došao tu gore na balkon i radnici bi grupirali jelene da izađu na čistinu i oni su pucali. Dugo godina je rekord držao Stane Dolenc sa veličinom jelena kojeg je pogodio. Nakon dvorca Tikveš, gdje su dolazila zvučna imena nekog prošlog svijeta, odlazimo do dvorca namijenjenog djeci. Jasminu selu Zlatna Greda vodi ekocentar. Mi dolazimo poslije mirne reintegracije ovdje, zatičemo napušteno devastirane ove objekte koji su bili bez funkcije, bez namjene, i dolazimo sa vizijom da napravimo ovo što danas imamo. Da imamo jedan prostor u kojem ljudi mogu doći uživati u prirodi. Imamo škole u prirodi, imamo razne aktivnosti outdoora u Kopačkom ritu, od veslanja, adrenalinskog parka, druženja s ovim lijepim životinjama. To? Da, kako se mi dvoje slažu ovaj? Budiš? Ne možeš ih razdvojiti. Jel? Da, nema šanse. Kad ovo su... Ne, ovo je dečko, tako? Ovo je dečko, ovo je cure. Idemo veslat do Kopački rit. Dečki, bez ribe mi se nemojte vratiti. Dragi, drži nam se. Pogledaj ti koja scena. Amazona je. Čovječe, ovo si ubio. Prije nego što je naselje nastalo, u kartama Austro-Ugarske, ovdje je postojao potok koji je bio pritoka ovog glavnog kanala Čarna i spojeno je bilo s Dunavom. Posebno me se dojmila vožnja kajakom kroz uski kanal. Osjećao sam se kao Steve McQueen u pustolovnom filmu Papillon. Hoću ja lijevo. Ne moraš, vjesno kako ti se ne da. Pa ne, da mi se. Možeš lijevo. Dragi ljudi, vozimo se prema
kako se Pero Kulen legenda? Pero Kulen. Pero Kulen, čovjek se ima nadimak Kulen, sve vam jasno. Sa desne strane potpuno dominira žuta boja, sa lijeve strane zelena boja. Mislav kaže da su to, da je ovo najplodniji dio, zapravo najplodnija moguća zemlja koju možete dobiti u Hrvatskoj, to je Crnica, jesam upravo. S tim da je ovo sve osvojeno od močvare od Dunava, gradnjom nasipa, kanala i melioriranjem prostora. To nije bila oranica, to je bio Kopački rit. Čega se posebno ponosi istok Hrvatske? Jednog prehrambenog proizvoda, kulen ili netko kaže kulin. Ko kaže kulin, što je kulenova seka, kakva je razlika između to dvoje? Ja sam Pero Dobrović. Kako mi je, upadamo ili? To je taj o kojem sam pričao, aha, vidiš. Aha. Poštovanje, gospodine. Ajde, upadamo. Ti, gospodine. A tko će bolje odgovoriti na ta pitanja nego Pero, koga zovu Kulen? Čovjeku je nadima Kulen, onda vam je sve jasno. Naša odlaga, mi ga zovemo Kulen. A imaš jedan dio Slavonaca, oni najčešće viču Kulin. Pa Đakovi, onaj dio oko Broda i to, oni viču Kulin. I onda recimo ovdje pravoslavci Jagodnjak Molman i oni viču Kulin isto. Da, to je zanimljivo. Prva kategorija mesa ide u Kulen, druga ide u seku, treća ide u kobasicu. Vidi, but, dio plečke i pečenica. To ide u kulen. Moraš strahovito paziti prilikom dimljenja. Ako ga zapečeš, ako si mu dao visoku temperaturu, neće sazret nikad. Slaninu ne možeš zajebat, ali recimo kulen može. E, ajde uzmite kruva i nemojte ovo ni probati. Ajde, šta me zajebaš, uzmi redom. 6 mjeseci kažete da on dozrijeva, ali? Nemam mu toliko vremena. Jel ovo skidam ili jedem sve? Bacim. Bacam, dobro. Iako je ona, recimo, ona se čisti. Kulen je jako mek, fin. Me jezik nije ljut, ali kad se probuta, malo je ljutkast. Vidi, to je, ja ne smijem praviti ljuto, ja radim za tržište. Živi, zdravi, bilo. Pa da vas neko ne z... Neće. Sve najbolje. Pazili smo da ne pretjeramo s kulenom jer nas čeka najzdraviji ručak. Kako su nas babe učile, jedi kuhanu hranu na žlicu. Otišli smo do sela koje je koljevka turizma u Baranji, selo Karanac. U Baranjskoj kući zatekli smo uspavanog Vladimira, čovjek dobro jeo pa se izvalio popodne. I kad vidiš kako se to kuha, znači od kuhača mora da stoji kad je gotovo. Sad je to znači to. A kako ovo čudno teče iz vrhu? Da, to je zemljani lanac, ovo se znači zove grah gulaš, na mađarski bob gujaš. Jedno to se kuhalo kad se radi u vinogradu, onda se na kraju reda nauči se vatra, stavi se grah, kuha se pomalo i to kuha. I kad, svako kad izađe iz reda, neko doda malo soli, neko paprike, malo svako proba kako kome odgovara. I onda ne sjednu svi jesne, nego dođeš, makneš ga sa strane, on ovako još 3 sata stoji. Aha, on stojite, da. I ti sebi izgraviš, jedeš, ideš dalje radit, kad koliko stigne, tako se jede. I on ovako kuha i ovako ga miješa. Da, znači ovako se on miješa i ne može nikad zagoriti u njemu. Vladimir nas je proveo svojim dvorištem gdje spašava stare zanate od zaborava. Možete vidjeti kućice u kojima su radili i živjeli, na primjer klompar, kovač, seoski brico. Klompar, lončar, stolar, kovač, mlin, kovače u kuću, imamo birtiju dole, imamo bricu, imamo ledaru i imamo akademiju blata, znači ona je na otvorenom. Nemate više nijednog klompara u Hrvatskoj. Sve što negdje nađemo, nastavljam tematski skuplja na hrpu, pa onda to nekad razvrstavamo, nekad ne. Neko voli da je sve posloženo, ja to posložim, ostavljeni, pustim ljude tu, dođu s djecom, pa onda djeca uzmu pa razbacaju, razdrndaju. Znači, kad se nalazimo u ovoj staroj, nazvat ćemo je replika, ali prava, pravcata, slavonska kuća, pozdravljam moje Filipoviće štitare, njihov did baš ovako još uvijek drži, čuva i sjeća ga na život, na stvaranje, na odrasle je podigao dalje obitelj. Viš ona je opletena žicom. Znači ona malo ako je pukne, ti nju opleteš žicom i ona, ti dalje u njoj kuhaš. Znači on nju se kuhalo, nego ona je bila u tavanu, pa je kisnula i mrznula, pa je zato ta glazura otpala. Inače ta glazura ne bi nikad otpala. Koliko je to staro? Pa neki 150 godina. Da. Opa, da. Viš ona je već malo ishabana. Ovo, znači, klompa se radi od crvene vrbe, jel? I unutra se stavi malo slame i vunene čarape i u tome hodaš. Ljudi ulaze obuveni, nekad se, ja ne znam da si ikad ulazili u kuću da se nije izuvalo. Sad
Čovječe, da snimi ovo unutra, dragi moj. Rapsodija. Što je ovo, ej. Iz Karanca pravac Topolje. Boban Đurić obnovio je svoju djedovinu. Iz prve ruke možete vidjeti i saznat kako se živilo na istoku Hrvatske u zadnjih stotinja godina. Prijatelj Filip Golubov zvan Car i njegova supruga Marija zakucali su dojam do kraja. Odsvirali su jednu staru, tradicionalnu pjesmu. Došli smo u šokačku kuću. Prvo me zanima, ko je šokac? Što to znači točno? Ja. Sti šokac pravi? Da, ti? Sti šokac? Ja. Aha. Šokac? Ja sam mislio da treba ispričati šta je šokac, a ne da, ko je. Aha, to. E, ko je on? Šta je on? I ovaj šokci, to ima puno teorija, ja sad ne znam točno koja je istinita, ali jedna onako zajednička da su to Hrvati katolici iz Bosne, koji su se doselili ovdje nakon Turaka. A, zato što često se kaže za Slavonca da je šokac. Pa i u Slavoniji žive isto. U Slavoniji, u Bačkoj, u dijelu Mađarske ovdje. To je ko što ono kažu za Švabu, Švabo kao je, za Njemca Švabo. Tako je, da. Tako je za... I za Slovaka Tot. Prvo se ulazi u kujnu ili neki stari naziv bio kuća. Ovo su mi baka i dida, evo ovi, to jest ovi tu dvoje. To mi je prabaka, ovo mi isto jedna prabaka druga. Prelijepo čovječe. Ovo su mi susjedi jedni isto. Predobro, svaka čaša si ovaj, što si to čuvao. Ulazimo znači, u sobu gdje se spavalo, dobro. To se zove soba, kao? Znači ovdje je obitelj jela, znači ovdje je bio kao trpezarija. Aha. I tu su ti spavali... Ovo je babi mobitel? Da. I tu su ti spavali najstariji članovi obitelji. Bile su jedno velike obiteljske zadruge i dokle god je najstariji živ, on je glavno spava tu naprijed. Nema veze što ti imaš 50-60, a otac ti je živ, znači ti si dalje tamo negdje iza. I to je bračni krevet njihov, jel? Tu spavali baba i dida ili... Čekaj, u ovome dvoje? Tako je, da. Bili su ljudi valjda kraći i uži i niži, tako je. Da. A znaš šta, bili su umorni od posla, na znam kad legneš, spavaš, nema tog kretanja i vruće mi je to, ovo mi je, ono mi je. Tako da su... Nisi imao izbora baš. Tako je. Ja čekaj, sam ja lud ili ovo stvarno bio madrac ovoliko visoko? To ti je dole i ona... Imaš nekoliko slojeva, imaš prvo slamu, to se ove slamljača, pa ide perjana, jedan madrac od perja, a ovo su jastuci i pokrivači, taj krevet se ovako složi visoko. Znači on ti zna bit šta ja znam ovaki. Jel te sve jastuke i to žena kad se uda donese u miraz i što je višnji krevet kao sposobnija je žena, jel? Kože. Znači moraju, oni su se jako rano budili, tu nemaš zavjese. I oni su u prednje sobe spavali, to su svi mogli vidjeti da brzo se čim ono počne svitati, ona taj krevet mora. Narediti, oni kao ne spavaju, znaš, oni već nešto rade, kao. To je jako bilo smota kad te neko zatekne da spavaš, znaš. Vre, dobro. Kad smo skužili glavni dio kuće, iz koje ovo godine? 1918. je završeno. 18. je, da. Prvi svjetski rat tamo završeno. Čekaj, nismo gotovi, ovdje idemo. Da, idemo, da, gdje su djeca. E, ovo se zove kjer, to ti je kao spavača soba za... Kad onaj gazda iz prve sobe ima sina, onda mu napravi jednu sobu, kad dođe vrijeme da se ženi, to je negdje 15-16 godina, onda se on oženi, soba bude prazna i ovaj miras snaja koja se uda donese, krevet, pokrivalo, ove sve ormare, te nošnje svoje njegove, to je ovak izgleda, i to je njihova spavača soba, jel? I garderoba, kako bi. Čekaj, što je posteljina tada bila skupa? Pa da, značilo nešto. Same su morali izrađivati, jel ti recimo jedan jastuk od perja, ti si morao čupat, ne znam, 30 gusaka, ti to moraš odranit, moraš čupat, moraš, znaš, mora si imat, da. Ove recimo vunine si morao, ne znam, 30 ovaca imat, pa farbaj, pa ovo, pa, znaš. Tako da ništa nije moglo kupit i ono su sve morali odrađivati, ono se to jako pazilo i to je bilo, recimo uvijek kad ono, muškom djetetu ode zemlja i kuća, a ženskoj sav tekstil i namještaj. Uh-huh. Tako su se dijelili. Ovo su gospodarske, dole je podrum, ide ovako, mi kažemo gator. I tu ti je kao špajz, jel? Tu ti se kruh mjesi ostala, da, ide se na tavan. Ima je za ribu vatat, jel? E, da, vrške, pa mi smo tu ribarski kraj, u onome tu. A dole je vino biće čuvali. Tako je, bačve stoje i tako. Uh-huh. Krumpir kad se povadi. Kukuruz. A ne kukuruz stoji u čardaku. Ovo ti je čardak, a ovo ti je ambar, on ti je za čuvanje žita. Nije lako biti baranja, znaš, težak je to život bio. Da. Puno se tu radilo. Pa da, što to? Ali se bilo je bogato, imalo se, znaš, imalo se. A čuj, ako nisi radio, nisi mogu ništa ni očekivati, a ovako čim nešto zaradiš, neki rat dođe pa ti sjebi. A to je bio jako, zapravo, pošten nekako sustav. Naravno, bilo je uvijek plus minus, uvijek ko se snađe, ali generalno, bilo je što više radiš, više imaš. Tako je, da.
bez nekih fora, nekih poticaja, nekih nebuloza. Ko radi, ta ima, a dio sam i osam. Dižeš se sa suncem, radiš kraj priče. Ovo su gajde. Znači, starovirski, tradicionalni instrument koji se svirao u Baranje, a osim Baranje i u Slavonije, u Srijemu, u Bačkoj, u Banatu, postoji nekoliko tipova ovog tipa gajdi, jer oni se razlikuju uglavnom samo veličinom. I ovaj dio se gajdi u stvari zove interesantno, pogotovo djeca vole čuti kako se ovo zove. Zove se prdaljica ili prduljica, ovisi kako, kod kojeg svirača. Jer stoji od iza i daje samo taj jedan ton. Ovo je malo moderni način sviranja, jel, pomoću ovog mijeha prvo se treba opasati. Oko struka. Dobro, di mi je ovo? Tri prsta, tri lijeve ruke, tri lijeva i dva, znači redom po rukicama. E, sad kad je ona skoro puna, lijevom rukom treba pritisati. Novi zadatak, držiš samo to i pokušavaš dobiti ovaj ton. I ništa više. Ajde. Samo takav ravni. Samo ravni ton da nema... To će biti fora da mi uhvatim ritam stiskanja, jel? Znači ravni ton. Stacija u tlaku. Ravni ton, jel? Jednostavan. Ja ga sam malo nisko stavio, znaš. Da. E, hvala za ovo iskustvo. Ajmo, Marija, ono što smo rekli. Marija, ti se sviraš, jel? No, ja pjevam. Kao da sam uplovio u neki drugi svijet, naša sadašnjost ovisna je o brzini i jeftinom privlačenju pažnje golotinji. Sve se zaboravi već sutra jer dolazi nova roba i priča koju se mora prodati. I onda sva sreća naletite na ovakve ljude koji vas urone u jedan mirniji svijet. Tako je lako biti prihvaćen u Baranji i tako je lako prihvatiti ritam i čari Baranje. Iskoristili smo zadnje sunčane zrake, otišli do sela Zmajevac, posjetili smo vinariju gospodina Mihalja Mišike Gerštmajera. Prije svega želim ukazati na jednu posebnost. Pazite samo kako zanimljivo ime. U Baranji vam se često dogodi kad vam se ljudi predstave, bogatstvo imena otvara jedan novi svijet. Odakle sve ti ljudi vuku korijene? Gospodin Mišika je nastavio tradiciju, uzgaja lozu svoje loze. Da. Od uvijek je to, ne samo ovaj, nego takvih podruma u selu je bilo oko 250. Inače, to je pripadalo obitelji, od uvijek. Je to vaša loza? Da, da. A, nastavili da, ste, jel? Bakina, u stvari, mamina, da. Jel? Znači, ta, sa te, znači, kažem, ženske strane. Ne? Vi ste sigurno jedno peto, šesto? Pa nisam, ja treća, četvrta, jel? Ovo nije drveno. Ovo je dobra stvar. Što miriše. Nekada u svim tim podrumima se držali krompir, pa pisali kupus, pa što je nam još neko povrće. A nakon što smo probali vino i čuli toplu obiteljsku priču, večerali smo hranu koju obitelj Gerštmajer uzgaja u svom dvorištu, u svom vrtu. Ispod stola je provirio glavni žicer kostiju. Baranja njeguje bogatu tradiciju obrade vinove loze i jako često ćete upoznati ljude koji rade na obiteljskom nivou, male intimne vinarije i vinski podrumi.
Mišika je učinio da se nakon 5 minuta osjećamo kao da se poznajemo čitavu vječnost. U zraku se osjećala već ljetna noć, pala je temperatura, vrijeme je za počinak, sutra je novi baranjski dan. Bio je to prvi dio putopisa o Baranji, nadam se da ste puno vidjeli i naučili, otvorili se za nova iskustva. Uskoro slijedi drugi i posljednji dio na temu Baranja, vidimo se!